Srdačan pozdrav poštovani gledatelji, dobrodošli u još jednu šahovnicu. Puno vam hvala što ste večeras s nama. Evo, drago mi je što vam mogu početi ovu emisiju sa jednim prekrasnim citatom kojeg ćete, vjerujem, kad ga čujete zapamtiti. Nije dug, pa vas lijepo molim za pozorno slušanje. Volim ovu moju Hrvatsku i ove ljude više nego išta na svijetu. Kad odrasteš i kad budeš imala moje godine, shvatit ćeš da se isplati svaka žrtva za ovu divnu napaćenu zemlju. Nema sine ljepše zemlje na svijetu, a nema ni boljih, vrijednijih, poštenijih, vjernijih ljudi od Hrvata. Za taj narod, za tu lijepu našu, isplati se umirati. Evo, ovaj citat je iz knjige koju ovdje vidite, a nažalost kolege još nisu stavila, nije važno, od autorice Marije Jagatić-Nosalj. Zove se Uspomene i doista je se isplati pročitati. I ja s velikim zadovoljstvom u studiju u Šahovnici pozdravljam nećaka od gospođe Marije, gospodina Ivana Hrvojića. Doktore Hrvojiću, poštovanje, hvala vam puno što ste došli ovdje. Vi ste došli, doputovali iz Kanade prije 2 tjedna, ako se ne varam. Da. Ne ostajete dugo i doista vam puno hvala što ste našli vremena za nas. Meni je veliko zadovoljstvo biti s vama. A evo, pozdravam i našeg dragog prijatelja Damira Borovčaka, koji se ovih dana doista potrudio da napravi prekrasne promocije ovih knjiga. Ja sam na jednoj od njih bila i doista, nakon takve promocije čovjek se vrati kući bogatiji, pogotovo ako ima knjigu i ako je pročita, kako bi na vašoj na promociji knjige rekli, ako treba i 2 puta pa i više. Eto, ja pozdravljam vaše gledateljstvo Šahovnice. Možda je zapravo ovo situacija da spontano kažem sljedeće. Kad sam knjigu od gospodina doktora Ivana Hrvojića dobio u ruke, a kasnije ću nešto malo više reći o njemu i o našoj vezi i poznanstvu, tada profesionalno pogledam knjigu impresum pa sadržaj, pa onda malo prolistam kroz sredinu knjige da vidim o čemu je riječ. Iz par minuta čitanja odmah sam shvatio da ta knjiga ne može ostati samo zatajna, da ona mora dobiti publicitet javnosti, da ona mora biti promovirana u Hrvatskoj i odmah sam predložio Ivanu da učinimo te promocije u Hrvatskoj. Nije baš jako zgodno putovati preko oceana niti svaki čas, niti zbog jedne knjige. Ali Ivanu je stalo da Uspomene njegove tete prodru u javnost, iako je knjiga imala namjeru zapravo da potakne sjećanje njegove rodbine, šire rodbine. Ona je zapravo zavrijeđuje da uđe u antologiju hrvatske povijesti po jednom svjedočanstvu koje je odista iznad bilo kakvih očekivanja da može doći od, uvjetno rečeno, jedne neuke žene. Međutim, knjiga sadrži takve političke, društvene i ine poglede kroz 4 sustava, kroz 4 države, da je ta knjiga definitivno trebala biti promovirana kao i što jest. I evo da podsjetim gledateljstvo, bila je promovirana 4. travnja u dvorani Vijenac Nadbiskupskog pastoralnog instituta u Zagrebu, kada su i kamere Laudato televizije bile nazočne. Bila je potom u biskupijskoj dvorani u Sisku Ivana Pavla II. U petak 7. travnja i bila je ovu nedjelju na Cvjetnicu navečer predstavljena u Martinskoj Vesi, otkud je i autorica knjige Marija Jagatić-Nosalj podrijetlom, a i gospodin Hrvojić također. Dakle, toliko možda za ovaj prvi uvod, da znamo o čemu pričamo, da ne pričamo o jednom privatnom svjedočanstvu, pričamo o jednom dijelu koje doista zaslužuje i zaslužit će i kasnije u budućnosti, vidjet će se da će i neki povjesničari proučavati iz razloga jer je ovdje veza između Stjepana Radića, braće Radić, između političara Mate Jagatića koji je potpuno prešućen ili krivo tumačen u hrvatskoj povijesti. To je otac, dakle, naše autorice. To je djed od Ivana Hrvojića. Evo, ja sam htjela reći, zapravo svi predstavljači su rekli jednu rečenicu koja je doista točna, to je da se zapravo svatko bez obzira gdje živio ili čak i u Bosni i Hercegovini, ako ima veze sa Hrvatskom, pronađe ovoj knjizi bez obzira što ona obuhvaća period od primjerice kraja 20. godina, dakle negdje od smrti
Stjepana Radića pa nadalje. Evo, ja moram priznati da doista iskreno rečeno sa suzama u očima sam čitala dio koji govori o tom periodu, tim više što me taj dio neodoljivo podsjećao na 90. godine. Pa se onda čovjek stvarno pita zar doista se kotač povijesti iznova ponavlja, a da ne govorim sad isto tako neke stvari se opet ponavljao kao da smo doista u nekom suludom kotaču koji stalno Hrvate guta i guta. Ali evo, da ne govorim ja se ispričavam. Doktore Hrvojću, dajte malo par rečenica o tome, o vašoj teti, o njezinom djetinjstvu, prekrasnom djetinjstvu, bez obzira što je bilo prije ratno vrijeme. Pa... Da, ja sam se rodio 37. tako da se stare Jugoslavije ja ne sjećam. Sjećam se samo po pričanju starijih i moj djed je kasnije, a i teta moja, koji su bili na neki način hrabri ljudi, koji nikad nisu pognuli glavu, koji su izložili svoje živote, tako. Moj djed je navodno dobio živčani slom od sreće kad je NDH uspostavljena. Toliko je želio. Ovo su njegove riječi koje sam na početku čitala, trebam sad naglasiti, sad kad ste ga počeli spominjati, koje govori svojoj kćerci, odnosno autorici knjige, vašoj teti. Čerka je trebala biti sin i on je trebao biti raditi sa djedom zajedno. Međutim, ona se je pokazala kao vrijedna tog profila. I uvijek je s njim radila, surađivala, za razliku od moje mame koja je bila jako povučena i tako dalje. Tako da moj djed i moja teta su bili stupovi mojeg života. Oni su me podučili kako treba biti, kako se ponašati. Djed mi je usadio poštenje, pravednost, poštivanje drugih i tako dalje. I to je ostalo. To je ostalo i tog sam se cijeli život držao i to mi je donijelo jako puno toga. Ja sam uvijek bio protiv nekakvih schema, varanja, ovoga, onoga. Budi pošten, budi otvoren, pa ćeš vidjeti da će stvari na koncu proraditi. Živjeli smo zajedno kod djeda u Sisku. On je bio prvo HSS-ovac. E tu vezu sa Stjepanom Radićem svakako morate. Ovako, moja baka je Radićeva nečakinja. Moj djed je oženio tri Jagatića su oženili tri Radičke, odnosno nisu Radičke, bile su one kćeri od njegove sestre. Tako da imamo vezu i ta veza je bila jača nego što bi čovjek mislio. I na neki način je ta moja obitelj uvijek bila malo politizirana. Ali moj djed je prvo bio jako veliki HSS-ovac, međutim nije mu se sviđalo da je Radić popustio i da je išao u koalicije i da je išao u vladu i tako dalje. To ga je na koncu koštalo života. Moj djed je bio član parlamenta u to doba i vidio je to što se to događa. I tako da kad je došao Pavelić, oni su se poznali dobro, jer on mu se pridružio kao savjetnik želeći pomoći i u toj novoj državi koja je bila oduševljenje, nečuveno oduševljenje. 99% ljudi nisu mogli vjerovati da imamo sad svoju državu. Jel? Isto tako, nakon nekog vremena, djedu se to nije sviđalo kamo to ide i on se je posvađao bio sa Pavelićem. Pavelić ga je skoro ubio. Ne? Navodno je rekao onda pucaj Ante, pucaj u Hrvatsku. Ne? Pa onda ga je Budak spasio. Jel? Djed nije mogao podnesti gubitak te samostalne Hrvatske države i na granici sa Slovenijom je počinio samoubojstvo. Ja to nisam mogao prihvatiti kao dječak godinama. Jednostavno nisam vjerovao. Ja sam sad tu pripremila dvije, tri rečenice koje će potvrditi zapravo na jedan jednostavan, lako razumljiv način. Da. Svi mi to zapravo sad kada su tolike godine prošle, kada imamo domovinski rat, iza svojih leđa, jako dobro ćemo razumjeti zapravo ovo što doista moram pročitati, jer dakle, s nezavisnom umirem i ja. Borio sam se za nju 20 godina, ali to nije ono što sam ja želio, to nije ono za što sam se borio i robovao. Narod tome nije kriv, nego plaća greške vođa kojima vjeruje. Dijete moje, nemamo mi Hrvati sreće. Kao da nas je netko prokleo. Stalno moramo biti sluge u vlastitoj zemlji. Vas nisam ni u što miješao, vama se ništa neće dogoditi, ali sa mnom nemojte računati. Evo, doista u dvije rečenice je zapravo sve rečeno. Da. I stalno ono pitanje kada govore da je nezavisna država bila ovakva ili onakva, evo ovih dana
je godišnjica njezina, zapravo je sve objašnjeno u ovoj rečenici. Dakle, hrvatski narod se veselio nezavisnoj državi Hrvatskoj, ali nije dobio državu kakvu je želio. Da. Da. Kad dobijete nešto za badava, a dobili smo je bez jednog pucnja, onda to jako puno košta. To je onda puno obveza koje se mora ispunjavati protiv vaše volje. I tako je to izgledalo i bilo. Izgleda. Da, ali Domovinski rat je učinio nešto drugo. Tako jako je. Puno tako. Krvi je u temelje današnje Hrvatske položene, ali evo, vratit ćemo se mi ipak u ono vrijeme. Da, da. Vaše obitelji tada nije lako zapravo. Za vrijeme NDH smo mi bili u dobrom položaju. Sisak nije bio u ratu do konca, skoro do rata i tako dalje. Tako da ja sam kao dijete to sve skupo gledao. Znalo se jako puno o partizanima. Znalo se šta rade, znalo se kako su drastični. Tako. Znalo se o komunizmu, čak i Pavelić pisao o tome, ako se sjećate. One, istine i zablude. Istine i zablude i tako dalje. Tako da to nije izgledalo, barem meni nije izgledalo jako loše, ali s druge strane su bile pobune i četnika i partizana, a država je bila u ratu, tako da to je bio razlog da su oni se osvećivali na neki način krivo, naravno stvar, na krivim ljudima i tako je. 45. je donijela puno promjena u vašoj obitelji. Je. Došla je nova vlast. Ja sam čak kao i dječko shvatio da to nije, da to nije naša vlast, da to nisu ljudi kojima bi mogli vjerovati, da su to ljudi koji su eto, već onda radili takve stvari koje su bile nezamislive u mojem dječjoj glavi. Susjedi su nestajali bez traga. Susjedi koji su mi izgledali jako normalni kao ljudi i tako dalje. Ne. Tako da niti slučajno se nije razmatralo da se približimo komunistima. Niti slučajno. To je bila druga strana. To je bio netko kome se ne može ni vjerovati, niti koji ima apsolutnu vlast i koji puta zna napraviti stvari koje čovjek ne očekuje i sve to prolazi bez konsekvencija. Moji su se roditelji bojali te vlasti. Nisu znali šta će biti, kako će se biti. Teta se nije bojala. Teta je bila uvijek uspravna. Nikada ona nije bila potučena i nikada ona nije bila, kako bi čovjek rekao, nama pokazati da je nešto loše. Ona je imala svoje, ona je svoje radila, to je bilo sve pošteno, sve u redu i tako dalje. I ona je meni bila uzor u to doba. Ona mi je bila na neki način nada da ipak nije sve izgubljeno. Evo, kad spominjete, baš jedna kratka zapravo definicija komunizma koja sve objašnjava. Ne trebaju knjige, ne trebaju enciklopedije. Kad se ove dvije, tri rečenice pročitaju zapravo, a uzimajući obzir sve ono kroz što je hrvatski narod prošao, nama je sad naravno puno jednostavnije nego što je to bilo tih godina. Ali evo, ja jednostavno ove dvije rečenice moram pročitati. Što će biti od tog jadnog hrvatskog naroda kad pobjedi komunizam? Naš je narod bogobojazan i pobožan, a komunizam kaže i naučava da nema Boga. Živi život ovdje i sad jer drugi ne postoji. Bože moj, zar će Sotona zavladati svijetom? Strašna mi je i sama pomisao na to. Evo, jednostavno, da jednostavnije ne može biti. Da. Da, ja sam imao sreću na neki način da se moj otac posvađao sa svojim ocem. Mi smo imali posjet u Trebarjevu od Andreje, moj otac, i to je bio jako fin i dobar posjet. Trebao je pripasti mojem ocu kad djed ode. Jel? Međutim, nisu se mogli složiti. Moj otac je uzeo konje i kola i kravicu i otišli smo u Zagreb. Na moju sreću, jer u Zagrebu je bilo puno više mogućnosti. Vi ste 9 godina tada. 9 godina sam imao tada. Ja sam imao jako puno energije. I moj radni dan nije bio 8 sati, odnosno škola i tako dalje. Ja sam cijele dane tratio. Sve me zanimalo. I sportovi, i jezici. Naučio sam, recimo, esperanto. Ovako, usput. Bavio sam se sa astronomijom. Bio sam član zvezdarnice. Francuski sam naučio. Bavio sam isto i suvremenom veslanjem, pucanjem na mete. Šah mi je bio obsesija. Bio sam prvak škole i kasnije prvak Ruđer Boškovića do doba gdje sam radio kasnije i tako dalje. Tako da meni na jedan put je taj život postao bogat. Bogatiji nego, puno bogatiji nego na selu. Jer na selu niste tih mogućnosti uopće imali. Ne?
Eto, i to mi je bilo, u svemu sam htio imati znanje i biti koliko se god može kompetentan. Jeli? A doktore Hrvojeću, vratimo se još malo u 46. koja je isto bila zapravo strašna za vašu obitelj, nove tragedije u njoj. Da, 46. u veljači, mi smo još bili na selu, onda ubijene su moja baka, njezina sestra i njezina nečakinja u drugoj kući. Iz čistog mira. To su bile tri žene. Tri žene, zna se ko je to napravio, toga su odmah kakti uhapsili i drugi dan pustili toga čovjeka. To je Mato Posilović iz Martinske Vesi, a asistirao mu je nekakvi Fiolić iz Željezna. Točno se, tu u malom selu to ne može sakriti, jel tako ne. Moja teta je bila u toj sobi, to je bio u podrum, i vidjela je da je mati umrla na rukama praktički, i njezina teta isto. Moja Milica, sestra Milica je tamo bila kad dijete spavala je s njima i onda si iz kose vadila ono šutu gdje su meci letili iznad nje. Nakon toga je policajac rekao teti, ti si ostala živa, kako to? Sve su trebali pobiti. Međutim, netko je došao od skora, malo ih je zbunio i otišli su prije obavljenog posla. O tom se praktički nije smjelo govoriti uopće. I svi su seljaci bili uplašeni jer nisu znali ko je sad sljedeći na redu. Jer tih ubojstava nije bilo, osim jedan, sad su mi to kasnije rekli, 43. bio je jedan gostioničar u Martinskoj Vesti, Turk se je zvao. Njemu su došli partizani pa im je dao piti, jel i tako dalje. Kad je rekao tražio da plate na koncu kad su se napili malo i tako, onda su ga izgrdili, izgurali na cestu i ubili. Ubili zbog toga što nisu platili piće koje su popili. I to se vidi, to se zna, ali sa tome moralo šutiti jer, eto, opet je bilo pitanje ko će ostati živ ako pričaš, jel? Tako da to je, ta tragedija se dogodila. Ubojica je čak išao u mojem rođaku Šišku i rekao, ja sam ti mater ubio. Hvalio se s time. Nečuveno, jel? Ali, eto, sve je to moralo biti zataškano, sve je moralo biti tiho i nije se moglo govoriti, evo, do sad, dok nije to došlo na vidjelo. I moram priznati da svi ti moji susjedi i mnogi rođaci, koje sam pomalo i zaboravio bio i tako, jel, da su na koncu na neki način, ja bih rekao, čak odahnuli, jer sad se to konačno stavilo. Progovorilo se o tome. Ja se nadam da će oni sad malo drugačije gledati. Ja sam im savjetovao, pišite. Ovo je jedna priča, takvih priča ima puno. Nemojte da to bude zaboravljeno. Da, eto. Ja vas, doktore Hrvojeću, namjerno stalno navlačim. Dobro. Ujedno rečeno da govorite o svojoj teti i onome što je ona proživljavala, baš zato što sam sigurna da među našim gledateljima da ima teta nečih koje su vrlo slično proživjele, nažalost. Ali evo, ja vas sad molim, dakle, dolaze 50. 60. 70. Neke stvari se stalno ponavljaju. Vaša teta koja pokuša živjeti svoj život, ali stalno nekakve provjere, stalno pozivi, stalno udba za vratima. Da. Ona je, evo, njoj su ubili, pred očima su joj majku ubili, da, i tetu i tako dalje. Nakon par dana su jednostavno istjerali iz Martinske Vesi gdje je rođena i gdje je živjela. Morala je otići sa sinom, malim sinom na rukama. Bila je udata kratko vrijeme čovjeka koji je bio bolestan, tako da su se rastavili, a ostao je sin s njome. Prvo je otišla u Petrinju, nekim našim poznatima. Prvo Sisak, onda u Petrinju poznatima. A na koncu se onda preselila k nama na Bukovac, gdje je moj otac uspio nekakvu malu kućicu kupiti 6x6 metara. U kojoj smo nas šestero živjelo, onda je još došla ona sa sinom, znači osmero nas je bilo tamo. Na koncu je ona uspjela nekako dobiti sobicu. Ali stalno je bila pod pritiskom, ustašica su ju zvali, spasio je jedan, neki Bakran se je zvao, koga je spasio njezin otac, jer taj Bakran, njegov otac je bio prijatelj sa mojim djedom Jagatićem. Sin mu je bio u partizanima, uhvatili su ga i sad je bilo pitanje šta će biti s njim.
On je na neki način garantirao za njega da će biti sve okej, okay, ali mladi Bakran je ponovno otišao u Partizane. I teta ga je srela, nakon toga to je spasilo život. Jel? Naravno, stvar pritisaka je bilo jako puno i na koncu se ona ponovno udala. Mali njezin sin sa 10 godina igrao se u školi, pao je, slomio je nogu, vanjski prelom, pa su ga odveli u bolnicu radi injekcije tetanusa. Injekcija je bila živa injekcija i on je dobio tetanus zbog te injekcije koja je došla iz Rusije od to doba 50. godine. Smo se već svađali sa Rusijom, ne? A ovi su na sve moguće načine pokušavali zbrku napraviti tu. Tako da je izgubila to jedino dijete koje, evo, mater, tetu, sina, sve joj je otišlo. Međutim, teta nikad nije pokleknula. Teta se nikad nije dala, kako bi čovjek rekao, pokoriti. Jel? Ja mislim da je ova fotografija zapravo govori kakva je cijeli život. Dakle, nije u pitanju trenutak, nego kad se pročita knjiga zapravo ona odgovori zbog čega ovakav osmijeh. Dakle, hrabrujući dalje, bez obzira na sve tragedije života. To je meni bio uzor. Ona je meni bila uzor i ti svi, koliko god je bilo teškoća, podmetni leđa i trpi i tako dalje, ali ne daj se pokoriti. To je bilo njezino i do kraja. Na koncu je uspjela, preselili su se u Lošinj, tamo je iznajmljivala neke sobe, te i Lošinj je bio praktički pust, jer su ljudi pobjegli i ostale su kuće koje su propadale, tako da se tu dobilo jako lagano nešto, moglo se popravljati, pa je to bila onda kakti stanarina i tako dalje. I tu je ona organizirala obitelj i tu je pokazala kako je velika osoba. Mi smo tamo išli svako ljeto, to je bio naš raj. Nakon svih tih muka, eto, to je bila njezina najveća pobjeda, ja mislim. Imala je radnju, nekakvu povrćarnu i tako dalje. I tu su joj zatvorili, i tu su joj tjerali i tako ne. Ali se, velim, nije se dala pokoriti i radila je svoje. I ja sam joj jako zahvalan kako je se ponašala, kako je bila moj uzor u životu. Jel? U biti, kakva je to veličina i kao roditelj kad zapravo ne daš da ti dijete pati, kad tako zapravo je, to skrivaš i omogućiš svom djetetu i zapravo svoj djeci koja su u tvom okruženju da živi svoje djetinjstvo, da ga pamti kao što ga je ostalo bez obzira što je bio rat i ona pamtila. Primjerice kad opisuje, pa mislim veličanstveno kad opisuje, možda ovako za nekog ko nije rođen na selu, kad opisuje kako se bijele guske to je, na Savi. Pa... Ja sam to osobno vidio, dolazio sam na ferije na selo djedu koji je još uvijek bio tamo i ne te detalje, naravno ona je to puno više mogla vidjeti, ali te sve stvari su točno onako kako iste ja sjećam. Ja? Da. Damire, dajte par rečenica. Bilo je lijepih promocija. Evo, možda pretpostavljam da biste izdvojili promociju u Martinskoj Vesi. Svakako, ali pustio sam Ivana da on govori o svojoj teti, jer on je doista najkompetentniji. Ali ja bih nešto još malo rekao o knjizi i faktografiji knjige. Rekao bih to da pored svih ovih osobnosti Marije Jagatić-Nosalj, njezinih ljudskih vrlina. Ova knjiga dokazuje da ona imala još jedan talent. Imala je talent pisanja. Nju je poticao Ivan da zapiše neke stvari, kao što mi je rekao, jel, iz povijesti, što se sjeća. On je uredio tu knjigu po njezinim zapisima, jer i on se nešto sjećao. Knjiga je nastala poslije njezine smrti. Ali knjiga ukazuje na jedan talent i pisanja, jer je na momente je vrlo senzibilna, osjećajna, tjera suzu na oko na način na koji je pisana. I bome je istjera. Da, ali isto tako Marija uočava neke važne momente i ja bih sad te momente želio malo naglasiti. Prvo, u knjizi se spominje 20. lipnja 1928. Dakle, krvava Beogradska skupština kad Puniša Račić puca na hrvatske saborske zastupnike. Na licu mjesta ubija Pavela Radića, Đuru Basaričeka, oni su na licu mjesta mrtvi, a Stjepan Radić pogiba 2 mjeseca kasnije, odnosno umire od posljedica atentata. Međutim, značajno je tu još nešto. Marija spominje da je njezin otac, Mato Jagatić, vidio taj čin. Dakle, i on je bio saborski zastupnik tada u Beogradskoj skupštini.
Znamo iz povijesti da je doktor Ante Pavelić vidio također taj čin, što ga je kasnije vjerojatno i motiviralo na neke njegove poteze u Drugome svjetskom ratu. Ja mislim čak da je on je opisivao da se sve u zraku osjetilo, da će se tada u skupštini, da će se doista tako nešto dogoditi. Da, otac je prenio, Mato je prenio Mariji, svojoj kćeri, da je atmosfera bila na visokoj toj razini da će se eksces dogoditi. Dakle, osjećalo se da nešto je u zraku. I to se je dogodilo i to je bilo strašno krvavo. To je jedna scena koja Matu Jagatića svrstava u red svjedoka tog događaja, iako on o tome nije pisao. On je bio hrvatski političar, to je definitivno, ali on je zatomljen, pogurnut pod tepih hrvatske povijesti. O njemu se ne piše, pa čak niti ono što je on objavljivao. A objavljivao je cijeli niz godina. On se je bavio hrvatskim seljaštvom i objavio je niz članaka kako bi to hrvatsko seljaštvo trebalo biti bolje, dignuto na višu razinu, na organizacioni stupanj i tako dalje. Mi kasnije iz nekih drugih dokumenata vidimo i njegovih i drugih izvornih dokumenata vidimo da je bila fantastična organizacija u Gornjoj Posavini što se tiče seljačkih poljoprivrednih radova. Točno se je znalo ko kad tjera stoku na ispašu, kad se ide u lov, kad se ide u ribolov, kad su svatovi ženidbe, kad su krštenja i tako dalje. Dakle, jedna organizacija ondašnjeg seljaštva u tim vremenima kad Stjepan Radić zapravo promovira hrvatsku politiku i traži hrvatsko pravo u Beogradskoj skupštini. Međutim, Mato Jagatić se usprotivi Paveliću. Do te mjere da dolazi do onih ključnih rečenica u knjizi kad Mato Jagatić uzvikne pred Pavelićem: "Pucaj, Ante, pucaj u Hrvatsku." A Pavelić drži pištolj i samo je malo trebalo da povuče obarač i da ubije Matu. Što to znači? Znači, bez obzira da li je Mato Jagačić prišao u ustaškom pokretu ili nije, to je irelevantno, to je manje važno. Važno je to da je on 1943. godine uočio tada već u dramatičnoj situaciji da Hrvatska ide u krivom smjeru. To me jako podsjeća na Stepinca koji je također 1943. godine pisao Paveliću da Hrvatska ide u potpuno pogrešnom smjeru, da taj režim ne vodi k dobru. Dakle, povijest bi trebala Matu Jagačića vrlo dobro proanalizirati, proučiti, doći do izvornih dokumenata. Sad je pitanje kako, jer se zna da hrvatski arhivi nisu u Zagrebu, da su hrvatski arhivi iz tog vremena Nezavisne države Hrvatske negdje u Beogradu, jer su oni oteti sa Kaptola i odnešeni u Beograd i nikad ih više nismo vidjeli. Nažalost, današnji političari u 25 godina slobodne Hrvatske nikad te arhive nisu tražili da se vrate oni natrag u Zagreb, kuda i pripadaju, jer definitivno oni ne pripadaju Beogradu. Međutim, ima još nešto. Imao Mati Jagačiću još nešto koja je to veličina od čovjeka, koji je rekao svojoj obitelji, svojoj kćeri: ja volim Hrvatsku, čak su mu spočitavali da je oženjen za Hrvatsku, ja volim Hrvatsku, ja umiram s Hrvatskom i Hrvatska, ako Hrvatska umire, umirem i ja s Hrvatskom. I to se vidi koji je to karakter čovjeka. Po njega su došli automobilom u Sisak. On je morao krenuti zajedno u egzodu sa hrvatskim narodom. Ali on je došao samo do hrvatske granice. Tamo je izašao iz automobila kad je vidio taj strašan egzodus, kad je vidio tu strašnju patnju hrvatskog naroda 45. Dakle, pazite datum. 7. svibnja. 8. svibnja po dokumentima su partizani ušli u Zagreb. A 7. svibnja, dan prije, on je u tom egzodusu, aktivira ručnu bombu, izađe iz automobila, aktivira ručnu bombu, legne na nju, ali on umire s Hrvatskom. Jer on nije smatrao da je to dobar potez da Hrvatska krene u egzodus. To se jednostavno iz tog čina njegovog može iščitati. Evo, ja moram pročitati. Moram jer moram. Evo, baš ovaj, taj dio koji spominjete.
opet jednostavnim riječima se objašnjava što se dogodilo na križnom putu, što se dogodilo na putu prema Austriji, dakle na putu gdje su trebali ljudi doći do spasa, a zapravo su vraćeni nazad. Evo, našoj se vojsci dogodila strašna prijevara jer su se predali Englezima, a ovi su ih izručili partizanima. Sad tek počinje kalvarija za hrvatski narod, križni put od Slovenije kroz cijelu Jugoslaviju. Partizani jašu na konjima s bičevima u rukama i tjeraju Hrvate da hodaju kolonama. Biću ih neprestano, a kako koji padne, ubijaju ga i ostavljaju na cestu. Ni stoku ne bi ubijali tako kako ubijaju ove ljude. Seljaci ih noću miću s ceste i polažu jarke da se ne gazi po njima. I tako dalje, i tako dalje. Evo, jednostavnim riječima je zapravo cijela ta kalvarija objašnjena, koja se dan danas u nekim krugovima politički prešućuje. I sad dozvolite još da završim treći čin te knjige. 18. veljača 46. godine. 8 mjeseci posle rata ili 9 mjeseci posle rata. Na koji način se ponaša komunistički režim, Titov komunistički režim u tadašnjoj Jugoslaviji? Iz ovoga proizlazi, iz opisa ubojstva, triju žena, od kojih je četvrta, Jagica Šiško, bila trudna u drugom mjesecu trudnoće. Bila je mlada majka, imala je dvoje djece. Josip Šiško, njezin sin kojeg smo upoznali u Martinskoj Vesi, 2 godine je bio starosti kad su mu majku ubili. Otac je ostao sa dvojicom sinova. Jedan je bio nešto stariji, mislim da 2 godine stariji od Josipa. Pa Josip 2 godine, on ostaje udovac i mora zbrinuti tu djecu. Dakle, veljača je 46. rat je prošao. Rekli bi po dokumentima, pa čak i nekim komunističkim dokumentima, bez obzira kakvi bili, da su uspostavljeni već neki sudovi komunistički, da su presuđivali, da su pisali, makar su te presude bile lažne, makar su bile krive, makar su bile ne znam kakve, ali su presuđivali već pisanim dokumentima. Međutim, ovdje nije to slučaj. Ovdje dolaze dvojica baraba komunističkih, seoskih, ubijaju 3 žene i tu treću trudnu, dakle, oduzimaju 4 života. Što su im žene krive? U čemu je tu problem? Problem je u tome da nisu bili niti osuđeni. Ako su bili i privedeni, da pače milicija koja je došla u kuću govori, a ti Marija, ti si ostala živa, zar se ti živa? E, to znači i ona je trebala biti smaknuta. Da, kako se oni su, biti oni, su, oni su ubijali žene iz čiste osvete zato su, jer su to bile žene hrvatskih domoljuba. Onih koji su htjeli i voljeli i ljubili hrvatsku domovinu i željeli hrvatsku državu. Dakle, sam ta treća scena iz ove knjige je nevjerojatno strašna i samo takve, recimo, situacije događale su se po Hrvatskoj još, ali samo takve situacije bi trebale već dan danas nekome doprijeti do svijesti i savjesti da ne može u Zagrebu postojati trg tog krvavog zločinca maršala Josipa Broza Tita, jer se je to dogodilo onda već u njegovom režimu i on je bio izravno odgovoran za to. Izravno, jer ne može se dogoditi da netko ubije 4 ljudi i da ne odgovara za to. A to se je dogodilo. I to je Marija opisala. Da, i oni nažalost imaju za to objašnjenje. Eto, to je bilo takvo vrijeme. Da, tako to je najstrašnije od svega što je danas. Takvo vrijeme, da. Nažalost, takvo vrijeme se protezalo sve do 90. godina. Pa sjetite se 71. Evo, Ivan je zbog 71. otišao u Kanadu. Ja sam sudionik 71. kao student 2. godine na Fakultetu strojarstva i brodogradnje. Dakle, sjećam se tog vremena kad su nas potomci ili isti ti koji su ubijali u Drugom svjetskom ratu cipelarili na Trgu Bana Jelačića, ondašnjem Trgu Republike. 5 dana su nas cipelarili. Jel? Što u uniformama ondašnjim, što u civilu. Dakle, opće me ne čudi što je Ivan tada kao mladi doktor znanosti koji je već počeo djelovati i raditi na Ruđeru Boškoviću, odlučio se za emigraciju. Nešto ga je natjeralo. Možda vam to samo on ispriča. Da, evo sad u ovom drugom dijelu sam baš htjela zamoliti da prijeđemo na... Ja ću vam kratko reći kako sam ja došao do Ruđera Boškovića. Tako brzo. Ja sam upisao elektrostrojarski fakultet 56. 61. sam završio. Uvijek sam nastojao biti dobar student i uz sve moje ostale aktivnosti.
Upisao sam to, eto, zato da ne idem na jezike. Mene su jezici i sva ta društvena aktivnost me jako zanimalo. I u normalnom režimu ne bi bio inženjer, nek bi bio antropolog ili jezikoslovac ili tako nešto. Ja. Međutim, išao sam na tehniku zato jer tu onda ne mogu ti previše pričati. Mogu ti gledati preko leđa šta radiš, šta govoriš, ali ti ne mogu soliti pamet i sad reći da ne smiješ ovo, ne smiješ ono. Ja. To je tehnika bila. Ja, s obzirom da sam bio relativno dobar student, primili su me na Ruđer Bošković i to je za mene bilo fantastično. Jer to je bilo mjesto gdje se i dalje uči, gdje su bili vrlo odgovorni ljudi. Komunizam nije tamo imao ni mjesta i nisu bili komunistički. Kasnije su probali malo sa komunističkom upravom, međutim, ta uprava bila neutralna, znanstvena i tako dalje. To je meni bilo jako lijepo. Kolege su bili svi stariji, svi su imali rang profesora na sveučilištu i tako dalje. I to su sad bili moji kolege s kojima sam ja komunicirao. Oni su bili jako otvoreni, jako skromni, prekrasni ljudi, odabrani ljudi. Jasno. Jedna kolegica. Jedna kolegica. Koja vam je zapala za oko. Da. Vaša buduća supruga. Moja buduća supruga, nju sam već upoznao. Studirali smo na istoj godini, ali nisam ja mogao doći ni blizu dok nisam završio. Tako da je ona slično gledala kao i ja. No, kad sam završio postdiplomski studij prije vojske, onda smo se oženili i živjeli 50 godina u sretnom braku. I sad da samo kažem da sam sad nedavno, ona je umrla prije 2,5 godine, osnovao fundaciju da je jedan student FER-a ide studirati na sveučilište u Torontu prije diplome. To ja sve plaćam i to ja sve organiziram i to je sad druge godine. To je u njezinu čast. Oh, evo, ja vam se u ime tih studenata i budućih i bivših i sadašnjeg zahvaljujem na tome. Eto. Studirao sam, išao sam na moj doktorski studij u Kanadu. Vratio sam se, doktorirao sam, ali onda je u Hrvatskoj... Važno je koja je to godina bila kad ste se vratili. 71. smo se vratili i to je onda umiralo Hrvatsko proljeće. I ja sam, zapravo 72. pardon, 71. smo se vratili, 72. sam ja doktorirao i to se već onda lomilo. Ali već su mi 71. na Ruđer Boškoviću rekli, to propada. A nije bilo još indikacija uopće, znali su. Ne? Neki su znali, ne? U biti kao da su nekakav ventil malo pustili i unaprijed su znali da će ga zavrnuti kad njima bude unaprijed odgovaralo. Unaprijed su to znali. Ja nisam od ove rovao, međutim, dogodilo se i tako dalje. I kad sam ja vidio kako cipelare i ovakve mlađe kolege, moja žena je bila asistentica na sveučilištu i rekla je, to su tehničari ti moji dečke, to nisu političari, ali njih zovu, tuku ih i tako dalje. I onda sam se ja malo razmislio, sam rekao, ja to ne mogu ostati. Ja sam sad vidio u Kanadi malo normalnije društvo, ja neću šutiti i završit ću u zatvoru. I uništit ću se sve skupa i otišli smo iz političkih razloga. Ne? I ostali tamo, to nije bilo tako jednostavno jer tamo se radilo o industriji i dobro, mi smo bili dobri stručnjaci, uspjeli smo o tome. Ja sam osnovao poduzeće nakon nekih 5-6 godina. Moja specijalnost. Na Ruđer Boškoviću sam ja studirao nuklearnu magnetsku rezonanciju, a ovo što sam tu nastavio, to je bilo s tim primjena na instrumentaciju. Znači, primjena te znanosti na instrumentaciju, to mi je dalo jednu osnovu gdje sam ja bio dominirao u stvari sa tom instrumentacijom i imamo tri tehnologije, dvije su pokušali naši kompetitori, naši oponenti napraviti, nisu uspjeli. Mi smo uspjeli. Tako da, evo, zahvaljujući vrlo solidnom obrazovanju na elektrotehničkom fakultetu, još boljem iskustvu na Ruđer Boškoviću, ja sam tu bio superioran i naše poduzeće danas je prvo u svijetu, u onom uskom području s čime se bavimo. Evo, podatak više od 10.000 instrumenata po cijelom svijetu, da. Pola u Kini. Da. Pola da, u Kini. Da, eto, Kina koja sve izvozi i radi za cijeli svijet, naše instrumente su oni upotrebljavali i masovno kupovali, jer mi smo bili toliko produktivni da taj jeftini kineski radnik nije mogao konkurirati. Ja sam imao inženjera, tehničara koji je završio 2 magnetometra i 2 instrumenta u jednom danu. To ovi nisu mogli ni sanjati o tome. Tako da smo velika konkurencija, naša kvaliteta je bila na pol puta do neba što se njih tiče. Ne? Mi smo super brand u Kini, još uvijek. A sve je to moglo biti Hrvatsko, evo. Eto, moglo je biti, da, ali nije.
A društveno sam se angažirao za vrijeme rata. Evo, dolazi 90-a, to je baš moje sljedeće pitanje. Dolazi 90-te. Ja se nisam prije uplitao u nikakve one organizacije prije Domovinskog rata, jer sam znao da je to kontrolirano od UDBA i neki prijatelji su mi pričali. Nisam se uopće time bavio. Međutim, kad je Franjo Tuđman došao i poslao nam je Šeksa da nam kaže šta će biti, kak će biti, svi smo išli za to, za time. Mene je kasnije ministar Šušak uz ostale nominirao u odbor HDZ-a. Istovremeno je bila osnovana Alma Materis alumni, to su bivši studenti. Tako da sam bio predsjednik Alma Materis i dopredsjednik HDZ-a. Nikad se nisam dalje u HDZ-u gurao, zato jer ne mogu biti. Ja sam Alma Materis je općenita organizacija, nisu samo HDZ-ovci, svi su tu članovi i na neki način čovjek mora dati dojam da je to objektivno. Ja. Međutim, ta Alma Materis se je oformila kao stvarno politička snaga Hrvatske u Kanadi. Mi smo uspjeli Jugoslavene na jedan dosta jednostavan način eliminirati. I mi distancirati zapravo. I distancirati se. Oni su bili djelomično izabrani, neki od njih, u odbor. Ja. Međutim, su nakon prve godine htjeli sve srušiti, nisu uspjeli, sad smo mi ostali bez njih onda. I Alma Materis je trebala biti kulturna, odnosno znanstvena organizacija koja pomaže sveučilištu. Mi smo surađivali sa rektoratom, jako puno tamo je moj kolega Srđan Bošković, Marijan Šunjić bio rektor. Imali smo čak agenta koji je s nama, on je bio više puta pozvan u Hrvatsku, u Kanadu. Čak smo ih uspostavili vezu sa sveučilištem u Torontu. A ova organizacija je još bila osnovana u Montrealu, znači imali smo dvije u Kanadi i šest u Americi. Ja sam inicirao da se to nekako, da se spojimo zajedno i da mi kooperiramo na jedan način gdje nitko nije dominirao, nego smo svi skupa zajedno radili na promociji Hrvatske. I to je bilo koje kakvih aktivnosti. Naravno, nismo mi zaboravili niti znanstvenu, niti ovu stranu. Posjećivali su nas, recimo, došao nam je Stjepan Radić, ja ne znam kome spada, ali unuk od ovih Radića s klavirom, svi moji koncert klavirski. Imali smo predstave, imali smo političare, došao je Gotovac, recimo, pa nam je pričao i tako dalje. Tako da, ova organizacija koja je bila na neki način dosta ovako, ne bih rekao, jako čvrsto vezana, ali to je bilo, pa ja bih rekao, možda 1000 ljudi koji su bili uključeni, američko društvo i kanadsko društvo, koji nisu bili profesori, su bili su inženjeri, znanstvenici. Ivo Banac je bio šef tada jednog odjela na Yale-u. Tako da ono što smo mi rekli se je slušalo. To se zove snaga. Ja mislim da je to bio najveći ambasador Hrvatske u to doba. I radilo je sve vrlo lijepo. Imali smo zajednički časopis na engleskom, Gaudeamus. Veselimo se. Mm-hmm. I to je bilo tiskano i poslano svakom članu parlamenta kanadskoga. Dobro, 90% njih će to baciti, ali 10% neće. Ili par njih će znati o tome što se radi. Čak je ministrica vanjskih poslova znala o tome kad smo s njom razgovarali. Tako, jel? Tako da, eto, i to je bilo nevjerojatno, kako bi čovjek rekao, usklađeno. Mi smo kooperirali kao da smo braća svi skupa. To je jedan primjer gdje su hrvatski intelektualci bili stvarno na vrhu. Često puta nas kritiziraju, a intelektualci, oni ništa, oni ne rade, oni bi trebali raditi itd. I ovdje kad sam bio pozvan da govorim na danu doktorata na ETF, odnosno FAIR-u, ja, svim tim mladima sam rekao da oni su stručnjaci, oni su se pokazali, oni znaju, oni mogu, oni itd. I da oni ne smiju biti samo stručnjaci u svojem uskom području, nego su oni na neki način glava hrvatskog naroda, i trebaju se angažirati u drugim stvarima, vidjeti i pokušati to rješavati na dobar način. Eto, to je. A ovdje, poslije rata, sam se angažirao dosta na dobrotvornim stvarima, nešto malo i u Kanadi, ali ovdje osobito. Mi smo uspjeli to poduzeće koje sam ja osnovao je, evo, prvo i kad ste vi prvi, onda vam dolazi i novac i tako dalje, onda onaj najbolji dio tržišta ide vama, jel?
To je komercijalna strana. Tako da je bilo malo viška novaca. Rekao sam ovima u Martinskoj Vesi da sam uspio bolje nego Todorić. Ja. Evo možemo taj opipljivi dio, recimo Pučka kuhinja u Kninu, Zaklada, da, Betlehem, da. Nešto što doista u ovakvim vremenima prije 20-25 godina sanjali smo bogatoj Hrvatskoj, a najednom postajemo svi sve siromašniji i siromašniji. Na našu žalost, a pretpostavljam i na žalost vas, koji ste nam kao Mojsiju cijelo vrijeme držali ruke gore u zraku dok se borimo. Da. Na žalost, sad teško je reći koliko je to pitanje kompetencije naših političara, a koliko je pitanje loše namjere. Ja sam imao dojam da se na nekim prošlim vladama da je bilo stvarno loših ideja. Čak se i radilo protiv Hrvatske, recimo oni naši što su bacali rakete po i onemogućili našu reprezentaciju da pobijedi Italiju. Jel? Da, koliko je to bila čak zla namjera. Do toga se je došlo da se hrvatska reprezentacija morala nekako onemogućiti. Jel? Mi svi moramo probati, možda nismo sposobni previše, ali moramo biti odani našoj domovini i moramo raditi za nju. I ja imam isto tako dojam da je dobro, ja sam i član družbe braća Hrvatskog zmaja, ne? I onda vidim da su ljudi tamo pametni, znaju, profesori, tako da to je na neki način elita Hrvatska. Boje se da će ostati bez posla. Recimo, moj rođak Stjepan Šterc, koji je demograf. Jako dobro poznat hrvatskoj javnosti. Poznat, da. On je tako malo, čak nije ni politički angažiran. On je samo htio reći što treba napraviti za hrvatski narod. Njegove obodvije kćeri su izgubile posao. I sad mi recite, jel to nije teror? To je teror, to je finiji teror nego ubijanje ili zatvaranje ili mlačenje, ali je to teror još uvijek. I to je nemoguće da se to danas događa još. On nije jedini. Našao sam još takvih ljudi čija su djeca bila otpuštena s posla jer se nisu slagali i šutili o onome što se radi. Pa to je možda u pravu, ne možda, nego doista je u pravu moj kolega Tihomir Dujmović kad kaže 45. su ubijali, 71. slali u zatvore, a evo sad nas zapravo tjeraju, ostajemo bez posla i šalju nas da idemo trbuhom za kruhom. To je sve teror. I samo su tri gradacije terora. Jel? I to apsolutno ne može biti ovdje, ne bi smjelo biti danas u Hrvatskoj. I ako smijem komentirati, svi oni koji skrivaju one stvari koje su se dogodile za vrijeme rata i poslije rata, ne samo poslije rata, nego i za vrijeme rata se to događalo, skrivaju to. S time da to skrivaju, oni u stvari sudjeluju u takvim zločinima. To meni nije jasno zašto, jer oni nisu to sami napravili. To su njihovi očevi, djedovi i tako dalje napravili. Ali oni na račun toga danas dobro žive, jer to su je ostala to su... To je točno. Mene samo zanima da li žele prodati svoju savjest zbog toga i biti na neki način učesnici u tim zločinima koji sad eto skrivaju, a i ne mogu ih sagrati i neće ih moći sakriti. Da, prodaju svoju savjest zbog nekakvih par kuna, jel? Da. Evo još jedan segment, pomoć u radu na rasvjetljivanju komunističkih zločina. Evo kad smo već tu spomenuli onda gospodine Borovčak idemo na ovo što je ovdje. Izvolite. Ja nisam previše to reklamirati, ali ja sam radio na tome svemu jer to je nešto što se mora otkriti i što je tako. Ja sam približio sam našem Ljeljaku i pomogao sam mu da i napiše knjigu i knjiga se prevađa na engleski i da napravi ovaj film. On je taj film pokazao u 177 mjesta u Hrvatskoj. Dakle, napravio je fenomenalni posao, ja mu se divim, skidam mu kapu da je on 177 puta gledao film i da još uvijek je to radio sa zdušno i tako dalje. Ali ja ne mogu napraviti drugo nego pomoći materijalno. Mogao sam Dujmoviću da napiše ovu knjigu, Šetiću našem. Tako da na više strana sam pomogao materijalno. Ja sam tamo, ja ne mogu se miješati tu detalje, jel, tako. Ali znam šta je dobro, po mojem mišljenju. I to ću uvijek pomoći. Da. I naš prijatelj Borovčak radi fenomenalnu stvar. On je organizirao sva tri ova predstavljanja i ja sam mu jako zahvalan i to je doprinos, to nije samo meni pomoć, to je doprinos hrvatskoj povijesti
I samo kao takovo sam to i preuzeo i razmišljao. Ali on je jedini koji je to mogao napraviti jer ima entuzijazma, energije, ne boji se itd. Kako vama zvuči rečenica koju, nažalost, naši političari ne razmišljajući uporno ponavljaju, zaboravite prošlost, okrenite se budućnosti? Ne može se nekakvi kriminal zaboraviti. To se ne može zaboraviti, to mora biti ispravljeno, mi možemo to ostaviti itd. Ali će nam uvijek sjediti na pameti i dok su još ovi ljudi koji su u tome participirali, a tih zločina ima još nije niti zagrebena površina. Toga ima užasno puno. To je toliko puno toga da se čovjek zgrozi, da ne može vjerovati da je tako nešto bilo. Ali tada je to bilo, partija je rekla tako, oni su radili šta je partija rekla, ubijali ljude. Da, svugdje vrijedi ona latinska izreka kako je povijest učiteljica života, samo očito u Hrvatskoj to ne ide. Da. Mi možemo zaboraviti, ne zaboraviti, nego rasvijetliti povijest i krenuti odande. A ove naše mudrace koji to štite bi trebalo reći, podsjetiti da i oni imaju svoju savjest. I da ta savjest, koliko god oni bili loši ili egoistični i tak dalje, da će ta savjest proraditi na koncu. Nekima proradi u trenutku kada su na samrtničkoj postelji, a mogli su prije toga puno toga napraviti. Evo, Damire, nažalost imamo još nekih 5 minuta. Pred nama su 2 knjige. Na vama je zadatak da nam kažete što ima unutra i kakav je to projekt. Eto, mogu reći da sam bio ponosan sudionik onog vremena kad je gospodin Hrvojić sa gospodinom Benkovićem i još drugim hrvatskim intelektualcima u Torontu osnovao Alma Matris Alumni Toronto. Bio sam tada jedan od članova, ali vrlo brzo sam ja otišao u Hrvatsku kao onaj koji je htio pomoći Hrvatskoj u ratu koji se je spremao i koji sam na neki način vidio da se sprema. Ja sam neposredno koji mjesec prije toga bio u Hrvatskoj i na svoje oči vidio što se to burno događa oko Knina, Balvan revolucije itd. Ovo su 2 sveska enciklopedijskog formata ovdje pred vama. To nisu knjige i to nije pisano poput knjige uspomena. To su dokumenti, isključivo dokumenti što je Alma Matris Alumni u 5 godina, 6 gotovo, radila na području Kanade, ali i tu svoju intelektualnu spoznaju, znanje, jačinu prenosila na druga područja u Americi, pa su se Alma Matris širile po različitim gradovima Amerike kao neke vrste filijala, ogranaka. Sve je začeto zapravo u Torontu, jer u Torontu su zapravo mnoge stvari začete što se tiče hrvatskog iseljeništva, pa tako i Alma Matris Alumni. Dakle, ovo su dokumenti. Dokumenti o pomoći Hrvatskoj u domovinskom ratu. Materijalnoj pomoći. Slanju odjeće, obuće, medicinske opreme, lijekova u onome vremenu. Ali su isto tako i dokumenti pomoći na informativnom planu. Dakle, repliciralo se je na sve napise u američkim novinama, u kanadskim novinama, koji su pisali protiv istine i događaja koji se zbivaju u Hrvatskoj. Trebalo je odgovoriti na kvalitetnom engleskom jeziku, sa lucidno, produhovljeno, znat braniti istinu i znat dokazivati prave stvari. Eto, to su radili intelektualci u Torontu i ova 2 velika toma su rezultat toga rada. Bio sam u Hrvatskoj u vremenu domovinskog rata cijelo vrijeme i ostao sam u Hrvatskoj. Svjestan sam što je stizalo preko Alumni Matris Toronto, ali isto tako i od drugih ogranaka ili isto tako i od cjelokupnog iseljeništva, jer sam se bavio tom poveznicom između Hrvatske i hrvatskog iseljeništva u onom ratnom vremenu. Postoji još sada i 3. dio o Alma Matris Alumni Toronto. Godine su prolazile, ali istina se o tom zalaganju hrvatskih intelektualaca koji su potekli sa hrvatskih sveučilišta nije nigdje objavila, nije nigdje postala vidljiva. Evo, zahvaljujući upravo Ivanu Hrvojiću koji je dao poticaj
i Vladimiru Benkoviću, koji se također vratio u Hrvatsku, koji je bio dopredsjednik Alma Matris Alumni tada u Torontu, a glavni odgovorni urednik za sklapanje ovih dokumenata, dakle za izbor dokumenata. Ovo nije sve, ovo je dio dokumenata koji su najbitniji. Za izbor tih dokumenata, da se to uknjiži, i gospodin Vladimir Benković, sada već u ozbiljnim godinama života, ali on je doista odricao se svog slobodnog vremena kako bi hrvatska javnost dobila ova dva sveska, kako bi oni ostali u knjižnicama Hrvatske, kako bi došli do političara i do intelektualaca hrvatskim, kako bi im samo ukazali što hrvatski čovjek koji je iselio iz hrvatske domovine je učinio samo u jednom malom segmentu onih društvenih pokušaja da se angažira u smislu društvenog, dobrovoljnog, humanitarnog rada. Dakle, to nije njihovo intelektualno znanje na području njihovog biznisa. To je već ono što se dobrovoljno daje na temelju onog gesla koje je rekao Ivan Hrvojić, da svaki doktor znanosti ne smije ostati usko u segmentu svoje znanosti, nego da mora imati svoju širinu, što može učiniti dobro za svoj narod iz kojeg je potekao. Evo, malo pomalo dođemo mi do kraja emisije. 60 minuta prođe u trenutku. Meni preostaje još da vam se zahvalim zato što ste bili u šahovnici, da se zahvalim gospodinu Hrvojiću na svemu, a evo u ovom trenutku najviše na doista prekrasnoj knjizi uspomena od vaše tete Marije Jagatić-Nosalj. Evo, želim vam sada kad se vratite u Kanadu da vam bude lijepo kao što je ovdje u Hrvatskoj lijepo, barem kad se dođe na kratko, ali ja vjerujem da je i na dulje jednako lijepo. Želim vam sretan Uskrs i vama, Damire, da provedete u krugu svojih obitelji. A to isto, evo, mi svi želimo i našim dragim gledateljima. Sretan vam Uskrs. Mi se vidimo u utorak i naša je tema ona koja je prošli puta obećana, ali evo pomaknuta je, dakle, žene u Domovinskom ratu. Pa vas lijepo molimo da budete ponovo s nama. Srdačan pozdrav!